Pozdrav drage vile, drage boginje, drage čarobnice, pozdrav drage žene. Moje ime je Zvončica. Ovim putem htjela bih vam kratko ispričati svoje nekako iskustvo kroz intenzitet buđenja boginja. Stoljećima smo potiskivali tu žensku energiju u sebi, tu ženu u sebi, tu boginju, tu čarobnicu u sebi. Stoljećima, tisućama godina već vladaju muškarci u smislu muške energije. Trebamo biti jake, trebamo se boriti, ne smijemo biti nježne, ne smijemo plakat, moramo... Dosta je toga, to je prestalo. Novo doba je došlo. Smijemo se riješiti svih sramova, smijemo se riješiti svih krivnji, smijemo manifestirati život kakav sanjamo u potpunosti, smijemo manifestirati svaku svoju želju, smijemo promijeniti ovaj svijet. Jedini način na koji ćemo promijeniti ovaj svijet je da krenemo mijenjati sebe. Jedini način na koji ćeš početi mijenjati sebe je da budeš zaista ona ti za šta si rođena i koja jesi. Da se zaista spojiš potpuno umom, duhom i srcem sama sa sobom. U ovom intenzitetu buđenja boginja, kroz predivne nježne plesove, kroz predivne meditacije, kroz predivne vrckaste prakse koje te čine svakodnevnicu bogatu magijom, bogatu čarolijom, bogatu zabavom, kroz predivnu podršku snažnih, predivnih žena koje su isto tako ili prošle kroz to što ti prolaziš ili ono što ćeš ti tek proći, Puno je lakše otvoriti vrata i zaroniti u sebe. Ako se čudiš što se ovo događa u ovom svijetu, sve ide u krivo, ratovi, bolesti, ne mogu manifestirati apsolutno ništa što želim, čak što više manifestira mi se baš ono što ne želim. Ako ima žensku djecu, da pače. Vrijeme je da izliječimo čitav krug generacija koji je krivo učen. Mislim, nije krivo, samo nisu znali bolje. Vrijeme je da naučimo svoju djecu kako da budu žene, kako da budu čarobnice, kako da budu vile. Vrijeme je da naučimo sebe, da se sjetimo kako i tko smo. Eto, ako bilo kojem trenu osjetiš poziv i malo znatiželju, zanemari apsolutno sve izgovore koje ti tvoj đuro i tvoj glava servira, i zaroni i baci se u ovaj predivan izazov. Izgubiti ćeš puno toga što ti više nije potrebno, a dobit ćeš troduplo još više toga što ti je potrebno i što je potrebno ovoj planeti, da napokon zasija u zlatnom svijetu u kojem smo urodili. Veselim se vidjeti te sa nama i ljubim i grlim puno.